Za razliku od prošle, ove godine Bosna i Hercegovina je dobila budžet. Najviše polemike izazvalo je povećanje, odnosno vraćanje osnovice na raniji nivo. Time će biti uvećane plate državnim službenicima, ali mnogo više izabranim zvaničnicima. Iz opozicije su prije rasprave o ovom dokumentu bili jasni. Da zaustavimo, a imamo te mehanizme, ovo sramotno povećanje plata državnim funkcionerima. Koja se članovima VH predsjedništva uvećava za 300 eura, ministrima i parlamentarcima plata će biti veća za 250 eura. Ja mogu na osnovu svoje plate koja je negdje oko 4600, eto plus 500, to će onda biti oko 500. S tim da napomenem da oni imaju još jedno 6-7 prednadležnosti, s obzirom da sam ja iz Sarajeva, pa ne uživam te privilegije, uključujući ove članove kolegija. Ja mislim da njima pojedinim ide plata i do 8000 kad se sve sabere. Vojnici mogu očekivati rast plate za 35 eura, policajci na državnom nivou 40 eura. Pod pričom o povećanju plata, najnižih plata u institucijama Bosne i Hercegovine, su u stvari provukli povećanje najviših plata u istom procentu. Sve je u skladu s Ustavom i zakonom, ali nemoralno prozivala je opozicija. Za vlast čudno čemu sada ovolike kritike, jer svi su imali vremena i vlast i opozicija reagirati ranije. Ova osnovica koja je donešena kad i globalni fiskalni okvir istog datuma, to je bilo 33. ove godine. I Vijeće ministara se može pohvaliti kako je prošao njihov dokument. Bosna i Hercegovina je dobila budžet za ovu godinu, a o platama najviših zvaničnika još će se i tekako razgovarati. Vladajući sada vuku poteze. Iz SDA traže izmjenu zakona o platama u institucijama Bosne i Hercegovine, čime bi se ograničile povišice funkcionerima putem osnovice. Zatim ćemo ići sa prijedlogom hitne sjednice na kojoj će biti izmijenjen zakon o plaćama, odnosno koeficijenti. I onda ćemo vidjeti ko je zaista za to da se smanje visoke plaće. Plate izabranih zvaničnika, insistira drugi dio vladajućih, treba regulirati posebnim zakonom. Jedan takav zakon je u proceduri i ja sam uvjerena da ćemo kroz taj zakon, izmjene zakona, na ovaj način regulirati. Sve to što neko smatra da je, kako ću kazati, nemoralno sa strane izabranih dužnosnika. Otkud priča da će doći do povećanja? Može Vijeće ministra da sutra utvrti novu osnovicu, nema opšte povećanja, ali treba nositi pritisak sindikata. Pritisak građana, oni koji su izglasali sebi uvećanje plata, nisu osjetili. Malo je njih pred državnim parlamentom ukazalo, nakazivali su bahate političke poteze. Boris Gagić, Al Jazeera, Sarajevo.